povodu obilježavanja dana općine Viškovo održana je svečana sjednica općinskog vijeća. Brojni uzvanici Viškovu su zaželjeli sretan 23. rođendan i još puno uspjeha. Ako je suditi po planovima koje ima općinska načelnica, uspjeha na gospodarskom planu neće nedostajati. Imamo nekoliko značajnih kapitalnih projekata koji su u pripremi, to je izgradnja jaslica i vrtića, izgradnja nove osnovne škole, izgradnja infrastrukturnih projekata, izgradnja zavičajne kuće zvočara, interpretacijskog centra Ronji. Zaista imamo puno projekata koji nas očekuju. Ne čudi stoga podatak da mnogi, pa i oni koji su dobro upoznati s ovdašnjim prilikama, hvale rad općine Viškovo i svih njezinih žitelja. Općinsku načelnicu Sanju Udović opisuje se kao Margaret Thatcher, veliku britansku državnicu. Ona je otprilike rekla ovako: ako hoćete nešto napraviti u gospodarstvu i politici, onda dajte to muškarcima, nek ispričaju. Ako hoćete da se zaista nešto stvori i napravi, dajte to ženama, neka to one naprave. Pravi odgovor na pitanje zašto je Viškovo kao općina izuzetno samoodrživa dao je Erik Fabijanić, zamjenik primorsko-goranskog župana. Glave su se stavile skupa, a to je, kao i u svakom poslu, najbitnije. Samoodrživa zato što drži do svog identiteta, drži do svoje prošlosti, drži do svoje kulturne baštine, ulaže u svoju budućnost. Čitaj i gledaj, vrtić, škola, a uzimajući u obzir industrijsku zonu i ono što su poduzetničke aktivnosti, dakle ulaganje u tu mladost, sigurno ta mladost će imati svoju budućnost. Viškovo će biti sastavni dio buduće urbane aglomeracije Rijeka. S tom će općinom u sastavu Rijeka kao gospodarska predvodnica projekta biti još jača. Moram reći da mi je izuzetna čast da sam danas ovdje drugi put, jer smo evo upravo ujutro održali sjednicu upravljačkog tijela urbane aglomeracije Rijeka, koja je u stvari imala za cilj i u dnevnom redu usvajanje strategije urbane aglomeracije Rijeka, koja podrazumijeva integrirana teritorijalna ulaganja u neke strateške ciljeve i prioritete koje smo zajedno zacrtali. Prioritet je i suradnja na području kulture. Za 4 godine Rijeka će biti njezina europska prijestolnica, a dio cjelogodišnjeg programa nesumnjivo će se održati i u okolnim općinama. Možda se sve rastegne do Ernestinova, slavonske općine koja s Viškovom gaji bratske odnose. Mi mislimo da smo u našom okruženju isto pokrenuli neke stvari, napravili neke stvari, a puno je jednostavnije ako se imate koga naugledati. Ja imam općinu Viškovu prema kojoj stavimo gledam i koja je svijetli primjer kako se sve to skupa radi. Bilo je mjesta i za nagrađivanje zaslužnih sportskih djelatnika. Najbolji sportaš općine je Marin Jotanović, a sportašica Lorena Jurišić. Najbolji ženski sportski kolektiv je Twirling klub Viškovo, a muški rukometni klub Viškovo. Posebne nagrade dobili su viškovski župnik, ali i predsjednik nogometnog kluba Halubjan. Monsignor Ivan Nikolić dobitnik je općinske godišnje nagrade, a Borisu Radoviću Belome pripala je nagrada za životno djelo. Ovu nagradu dijelim sa svima župljanima, dijelim nagradu sa svakim mještaninom ove župe i općine, dijelim nagradu također i ujedno zahvaljujem svakom kolegi svećeniku koji je ovdje djelovao kroz ovu obljetnicu 150 godina. Halubjan smo napravili nogometno igralište, ne sam, tu je bilo puno ljudi, napravili smo ga bez građevinske, evo sad su ga uspjeli legalizirati, ali da ga nismo stvorili ne bi ga bilo. Na ponos je i čast svima općina Viškovo, model mjesta koje se progresivno razvija. Predsjednica općinskog vijeća to je pokušala dočarati u pjesničkoj formi. Možemo reći, onako preneseno, da je Viškovo poput jedne velike, brze rijeke koja buja i raste.